lijepa ograda ovdje. Baš lijepa ograda. Mali mostić. Ovdje se prodaju. Kuda je se stoka? Ovdje negdje bi to trebalo da bude. Kuća Vojvode Stevana Sinđelića, to je ovdje. Idemo da okrenemo. I evo nas ispred kuće Vojvode Stevana Sinđelića, čuvenog junaka. Majik je uzela burek da nahrani kučiće. Izgleda neću majiti, oni su navikli samo na meso. Vidiš da su to veliki tigrovi. Evo ga, jako lepo dvorište. I crkva Vaznesenje gospodnje Spasovdan, posvećena tom prazniku. Ovdje manja zgrada za paljanje svijeća, a ovdje je ta kuća. Stari srpski stil. Evo kako izgleda. Hoćeš ti da preuzmeš režisersku palicu? Da vidimo da li ovdje može da se uđe u ovu kuću. Vjerovatno ne može. Ali vidi kako lepa terasa. Hoće snimi terasu. Da, zapriča. Ne snimaš? Pogledaj. Ovako bi mi trebali da napravimo jednu terasu. Mnogo fino. Lepše nego cijela kuća. Terasa je ono baš što je oplemenjuje. Malko. A ovdje gore su držali rakiju. I onda se iznapijaju, idu da ubijaju Turke. Idu da ratuje protiv Turaka. Ajmo da vidimo šta piše na ovoj malo. Ima i bunak za vod. Evo ga nešto malo u Vojvodi. 1804. 1954. Resavski vojvoda Stevan Sinđelić i njegovih 300 drugova Resavaca odavde su pošli 1804. u borbu za oslobođenje turskog ropstva, junački pali na Čegru 1809. godine. Ako svoju otadžbinu volimo koliko i oni, i ako smo spremni da žrtvujemo za nju svoje živote kao i oni, možemo sebe smatrati njihovim dostojnim potomcima. Zahvalni Grabovčani. Ovo selo se zove Grabovac. Vjerovatno je bilo dosta graba ovdje, drveta, pa je po tome dobilo ime. Mislim da je ovo dud. Možda i greši. Možda i greši. Nema nikoga. Vidi kako su ova kuća, pa ovdje dole podrum. Ukopan dole u zemlju. Jako lepo, jako lepo. You used to live in like this house. Dobro, a? Vaše dobro. Evo i ženi se sviđa. Mala i dobra. Mala i dobra, prava kuća. Ekstra. Vaše dobro. Mnogo mi se sviđa, pogotovo zbog te terase i podruma. Ekstra. A ovdje je isto onako u sredini je ognjište. Kao u što smo vidjeli u Brankovini. Sjećaš se? Mm. Čak je i crkva zatvorena. Da probamo da uđemo možda. Možda može da se uđe u crkvu. Ne, zaključano. Izgleda ima malo stanovnika ovdje. Ali ova su vrata,
kapija otvorena, tako da ko želi može da uđe u dvorište i da pogleda s polja kako izgledaju kuća i crkva. A vjerovatno nedeljom i nekim praznikom kad je tu sveštenik može da se vidi i ostalo. I kako je lepo, da li je ovo grab? Moguće da je ovo drvo grab ili hrast. Kako lepo baca senku svuda. I eto, možda nas neko vidi i tamo da mahne. Vidim majke. Kamer. A vidi ovo ovdje kako je lepo urađeno. Ovo mi se čini da su uradili kao za krštenje, znaš? Mm. Bogato selo. Sa lepim kućama, vjerojatno ima dosta gastarbajtera ovdje. Nije završeno što god je planirano. Ostavljena je armatura i cevi također vire. Ali jako lepo pirka Petrić ovdje. Što je ovdje hladovina? Da. Ovdje je blowing wind all the time. Very comfortable, si jako prijatno u sebe. Ovdje neki ručak, lunch. And have very nice view on the hill. Veoma lep pogled na brdo i na put. Baš je lep pogled. Stara kuća preko puta i ove nove kuće, ove ostale. Jako prijatno ovdje. Napolju je dosta vruće, a ovdje je hladovina i stalno neki vjetrić pir. Tako da je odlično. Eto toliko. Posjetili smo za vas ovu kuću najvećeg junaka Stevana Sinđelića. Tako da ako budete ovdje na ovom potezu od Svilanjca prema Despotovcu, selo Grabovac, možete svratiti da pogledate kuću najvećeg srpskog junaka. Toliko.